Galženice, je li tako? Tako, idemo u galeriju Galženica, Pučkog otvorenog učilišta u Velikoj Gorici, gdje izlaže pazinski umjetnik Elvis Burton. Njegova izložba otvorena je do petka, zato požurite. Priču donosi naša Zdravka Giacometti. Elvis Burton izlaže svoje akrilike i ulja, instalacije i skulpture u galeriji Galženica u Velikoj Gorici. Istarski umjetnik nadahnuće je nosio dugo, a onda odlučio promijeniti profesiju i baviti se umjetnošću. Stoga je Burton predstavnik takozvanog outsider arta, u koji ga možemo smjestiti po njegovoj životnoj filozofiji, stavu i likovnom izričaju, kaže kustosica izložbe Danijela Bilopavlović-Bedenik. Sama izložba je zapravo premjerno prikazana 2020. godine, kada autor obilježavao 20 godina svog priznatog umjetničkog djelovanja na sceni, s obzirom da on autodidakt, dakle nema formalno likovno obrazovanje, i ta prva izložba je bila zapravo u Pazinu, taman kad se zapravo i pojavila korona, pa je dobila tu nekakvu novu dimenziju. Ovo je drugo predstavljanje izložbe. Riječ je o više likovnih ciklusa, nastalih u duljem razdoblju stvaranja. Tu su serije Gola stabla, Akrilna šuma, Limun i cvijeće, Kameno cvijeće i instalacija Vrt. Sve cikluse povezuje jedan naslov koji je ujedno naziv cijele izložbe, Clean up after your dog, prevedeno počisti iza svojega psa. On je zapravo to zamislio kao nekakav utopijski, eskapistički vrt, dakle s obzirom da su sve teme nekako vezane za prirodu, gdje se on zapravo referira na sve ono što se događa u društvu, dakle od brojnih skandala, malverzacija koje možemo čitati kroz medije, dakle brojnih političkih, gospodarskih skandala, dakle sve to je zapravo nešto što njega kao umjetnika opterećuje. Zapravo on ostavlja prostor da svatko to iščita na svoj način, ali nekakva glavna poruka je da svaki pojedinac, dakle, mora odraditi svoju ulogu u društvu ako želimo, dakle, imati bolji, ljepši svijet koji, dakle, što on kaže, počistite, dakle, svako od nas se mora potruditi da ovaj svijet bude bolje mjesto u svakom, dakle, smislu. Elvis Burton radio je kao novinar, smatrao je da nije likovno nadaren, no pišući o izložbama otkrio je umjetničku crtu u sebi. U početku je radio kalaže jer je smatrao da ne zna ni crtati ni slikati, međutim, kolege iz struke su prepoznale njegov rad, tako da je počeo dobivati izložbe i u nekakvim renomiranim prostorima i tu počinje njegova djelatnost. Dakle, on daje otkaz na svojoj novinarskoj poziciji i počinje se isključivo baviti likovnom umjetnošću. Burton izlaže već 22 godine, a do sada se predstavio na 34 samostalne izložbe i više od 70 skupnih u Hrvatskoj i svijetu. Njegovi su radovi odabrani i za novi stalni postav Muzeja suvremene umjetnosti u Zagrebu. Evo još 2 dana da pogledate izložbu Elvisa Burtona.